Obilježavanje 100. godina od rođenja Branka Ćopića bio je povod da se afirmiše ideja obnove rodne kuće u Hašanima i da se preduzmu aktivnosti na njenoj realizaciji. Mještani se nadaju da će obnova kuće oživjeti njegov zavičaj. Branko je, kažu, to i zaslužio. Prije 10. godina kako je bilo ovo mjesto i kako je bilo ovo pustolovina, pustoš, ovo je sada nešto predivno i mislim da će ovo ići dalje i ići bolje. To nam je ulilo i hrabrosti i nade za opstanak i ostanak u ovom našem lijepom Podgrmeču. Ćopić je živio za ovaj kraj i nikada nije propustio priliku da se vrati u Hašane i bude među svojim ljudima i da pokaže veličinu upravo te srpske nacionalne duše koja nije pravila razlike i nikakvu diobu među ljudima. Na ovaj način je vraćen veliki dug Branku Ćopiću i njegovom mjestu koje je toliko volio. Zato se zahvaljujem ministrima u vladi i samoj vladi što je reagovala na takvu jednu ideju. Sada imamo ovaj objekat ovdje, on treba da posluži mjesto okupljanja, prije svega đaka, ekskurzija. Izgradnja autentične replike kuće u Hašanima dio je projekta revitalizacije rodnog mjesta Branka Ćopića i izgradnje spomen područja Bašta Sljezove boje u okviru kojeg se nalazi i Djeda Triši mlin te spomen škola. Danas je velik dan kako za Hašanje, tako za Krupu na Uni i dalje, naravno. S ovim smo se vratili u jedan život novi, oživili smo Hašane, oživili smo Branka Ćopića. Projekat je realizovalo Ministarstvo prosvjete i kulture kao dio politike i strateških pravaca kulturnog razvoja za period od 2022. godine. Završetkom replike autentične kuće Ćopića mi smo zaokružili prvu kulturnu rutu koja će povezivati Hašane, Kozaru i Stričiće i na taj način povezati kako Ćopića, tako Kočića, tako Kulenovića i ponuditi još jedan dodati ne samo kulturni već i turistički proizvod. Ovo mi se sigurno neće stati. Korak dalje je digitalizacija građe Branka Ćopića, njegove ostavštine, kulturne ostavštine. Branko Ćopić spada među najčitanije i najbolje srpske pisce 20. vijeka. Autor je romana, pripovjedaka i poezije za djecu i starije, član Srpske akademije nauka i umjetnosti. Branko je bio nadahnut pripovjedač, tvorac zanimljivih i upečatljivih likova i događaja, a pisao je svježim, sočnim i slikovitim jezikom.